Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče mnoštvo Isusu: kako ti znamenje činiš da vidimo pa da ti vjerujemo? Koje je tvoje djelo? Očevi naši blagovaše manu u pustinji, kao što je pisano: nahrani ih kruhom nebeskim. Reče im Isus: zaista, zaista kažem vam, nije vam Mojsije dao kruh s neba, nego Otac moj daje vam kruh s neba, kruh istinski, jer kruh je Božji onaj koji silazi s neba i daje život svitu. Rekoše mu na to: gospodine, daj nam uvijek toga kruha. Reče im Isus: ja sam kruh života, tko dolazi k meni, neće ogladnjeti, tko vjeruje u mene, neće ožednjeti nikada.